Htio sam vas pitati, znači prošle godine smo napravili mirovinsku reformu i to je trebalo polučiti rezultate u sljedećih 30 godina, da košta manje, da sustav bude stabilniji i sve to. Međutim, je li mirovinski sustav održiv ako kažemo da se otprilike pola prikupi iz doprinosa za isplatu mirovine, a pola tog iz općeg proračuna? U smislu, šta još trebamo napraviti da tu neku rupu u mirovinskom sustavu nekako zatvorimo? Ima još puno posla za mirovinski sustav. Ima nekih Ja ne bi tu govorila o rupama u mirovinskom sustavu, već o praćenju cijeloga sustava na dnevnoj i mjesečnoj razini i prilagođavanju potrebama, a opet u skladu sa financijskim mogućnostima. Dakle, mi danas i već dugo trebamo nešto više od 40 milijardi kuna da bismo isplatili mirovine. Za jednu godinu, da. Za jednu godinu, tako je, to je godišnji trošak. Mirovine nikad, ama baš nikad nisu došle u pitanje. Niti u ovoj korona krizi nisu došle u pitanje. Mirovine su uvijek dolazile na vrijeme, tako će se i nastaviti, mirovine će dolaziti na vrijeme. Zašto to spominjem? Spominjem zbog toga što su naši umirovljenici jako ranjiva skupina, a u javnom prostoru su se pojavljivale mnoge informacije, odnosno laži i poluinformacije koje su naše umirovljenike u stvari dovele u stanje da oni na kraju nisu znali šta je, šta nije. I zato ih je potrebno i ovim putem još jedanput umiriti i reći im da mirovine nisu uopće upitne, niti su bile, dolazile su na vrijeme, dolazit će na vrijeme. Ne bi govorila o rupama u mirovinskom sustavu, već o unapređivanju tog sustava. Što smo mi? Dakle, mi kroz sustav generacijske solidarnosti godišnje, dakle kroz prvi stup, skupimo oko 20 milijardi. 19-20, da. Tako je, oko 20 milijardi kuna. A treba nam još 17, 18, ovisno o godini, odnosno o usklađivanju, odnosno povećanju mirovina. Da. Mirovine odnosno uplate doprinosa u prvi stup, ono što vi, ja i svi ostali radnici uplaćujemo u prvi stup, s time se financiraju mirovine naših sadašnjih umirovljenika. Znači moje mame, vaši i svih ostalih. Ono što se uplaćuje u drugi stup, govorimo o individualiziranoj kapitaliziranoj štednji, međutim to je nešto što je na našim osobnim računima i to je naše vlasništvo. Država naravno garantira isplatu mirovina, odnosno država svake godine osigurava dodatno koliko treba za mirovine iz prvog mirovinskog. Na to sam mislio, znači nisam mislio da je rupa u smislu da će nestati ili tako nešto, ali jednostavno mirovinski sustav sam po sebi što se tiče upliva doprinosa, isplata mirovina nije najzdraviji. Tako nije samo u Hrvatskoj, tako vam je u cijeloj, mislim, s time ima cijela Europa problem. Da. Međutim, opet vam govorim, tu smo da mi smo tu za naše umirovljenike i mirovine nikad nisu bile upitne. Pa to vam je uvijek govorio i ministar Aladrović i ministar financija Marić, da to ne dolazi u obzir i kakvo kalkuliranje s time što će biti s mirovinama. Mirovine su sigurne, takve će i ostati. A to što država daje i izdvaja iz proračuna opće države tih 17-18 milijardi kuna, ja mislim da to uopće ne treba problematizirati. Tako je. Mislim, svake godine ih mora naći negdje, mislim, nađe ih uglavnom iz PDV-a, ako sam dobro shvatio. Iz proračuna, a sada... Da. Iz proračuna opće. Da, kao svake godine ih mora naći, međutim, gledao sam baš... Ne naći, ali to je nešto... Mislim, ne nalazimo mi to. Nama su umirovljenici bitni i mi jako dobro znamo, a posebno ministar Zdravko Marić, da svake godine planira u proračunu toliko i toliko za umirovljenike. Nisu nama oni nešto da bismo mi zbog njih nešto negdje tražili. Oni su bitni. Oni su građani Republike Hrvatske koji svi ostali i normalno da su stavka u proračunu. I
razumijete što vam hoću reći. Naša je dužnost da mi brinemo o svim građanima RH, a recimo kad govorimo iz moje pozicije Ministarstva rada, normalno da su nam tu umirovljenici najbitniji koji radnici. I da radimo sve, opet u granicama financijskih mogućnosti, a da bude bolje. I ono što ja mislim, nakon 4 godine ovog mandata, kad se okrenemo natrag, da ipak je bolje, da se u Hrvatskoj danas bolje živi nego prije 4 godine, ali da nas sigurno još čeka puno posla. Sigurno da nije savršen. Pa i u mirovinskom sustavu, da. Da. Treba biti realan. Sigurno je bolje, napravili smo jako puno, ali nas sigurno čeka još puno posla. Da.